Znači, otpušteno je 3543, ja bih prije rekao da je smanjen broj uposlenih. Taj problem što se tiče broja otpuštenih, znači još uvijek nije tako velik, ali će biti. Znači evo ja imam podatak, znači od do jučerašnjeg dana. Znači, otpušteno je 3543, ja bih prije rekao da je smanjen broj uposlenih za 3543 osobe i to je ono što je dogodilo u martu. Što se tiče broja otpuštenih, znači još uvijek nije tako velik, ali će biti. Ali će biti. Ali će biti. Znači evo ja imam podatak, znači od do jučerašnjeg dana. Znači, otpušteno je 3543, ja bih prije rekao da je smanjen broj uposlenih. Za 3543 osobe i to je ono što je dogodilo u martu. Taj problem što se tiče broja otpuštenih, znači još uvijek nije tako velik, ali će biti. Ali će biti. Ali će biti.